Dakle, od dostojanstvenog rada u Hrvatskoj, dakle, dostojanstvenog rada trenutno Hrvatskoj nema. Dakle, u ovom trenutku radnici, kada, odnosno mladi ljudi, kada završi školovanje, vrlo teško ili bez nekakve veze, gotovo da ne mogu naći posao u struci. Kada se hoće i kada uspiju dobiti posao, taj posao je pravilno na određeno vrijeme, dakle imaju krajnju nesigurnost. Kada počnu primati plaće, onda ako imaju sreću da prime prosječnu plaću, koja je u Hrvatskoj u netu 7.080 kuna, onda shvate da je ta plaća njihova prosječna za 1/3 manja od minimalne plaće u Njemačkoj. Dakle, sa takvim plaćama u Hrvatskoj ne možemo govoriti o dostojanstvenom radu. Posljedica takvog stanja je definitivno odlazak sve više radnika iz Hrvatske. Mi se bojimo sada, doista se bojimo, kada prođe ova COVID kriza i kada zapadnoevropske zemlje ponovno otvore granice, da u Hrvatskoj neće više imati ko raditi. Mi danas dobijamo radnike iz Azije, iz Afrike, ali oni dolaze u Hrvatsku samo kako bi privremeno se na neki način snašli u Europi, jer već nakon 2 mjeseca ili mjesec dana boravka u Hrvatskoj oni vide da za samo 100 km, a oni su došli od nekih 10.000 km dalje, za samo 100 km mogu dobiti duplo veću nadnicu. Dakle, Hrvatska nakon COVID-a nema budućnost sa niskom cijenom rada, za to moramo definitivno uložiti svi zajednički napore, od vlade koja mora poticati povećanja plaće, od poslodavaca koji moraju shvatiti da definitivno ne mogu sa niskom cijenom rada više imati radnike, a mi sindikati moramo definitivno kroz kolektivno pregovaranje učiniti sve što ćemo i činiti u narednom razdoblju, da kroz sektorske kolektivne ugovore dižemo cijenu rada, ako treba i industrijskim akcijama, ali jednostavno za ovu cijenu rada u Hrvatskoj više se ne može živjeti.